околних середній школ относно до тої елаборації, ми маємо дві істини. Ну, що ти ви сам нам рекав? Я стигла руку за то. Очито на друга страна, ви требате то подписати. Ви требате подписати то са синдикатом, а сима сам ньому, що рекав колега Букмир. Ви сте нама изнили, evo, ja vam sve potpisao što ste vidjeli. Ne znam ja šta druga strana traži ili ne traži. Ovo kad kažem ovdje da ste vi njima zadnji taj novi tekst posle 25. Oni vam govori 4.8. Od 4.8. imamo mu šute pa sve opet javila od 30. pa ne znam ja. 6. pa nemaju ništa. Jesi li mi odgovorili na njih ili nismo? Što oni traže, ne trebate to nama govorite, mi ne potpisujemo ugovor, potpisujete vi, odnosno vlada, ministarstvo pravosuđa, jel to, ima li sredstava zato što traže i tako dalje. Znači, to treba sve uskladiti. Nije samo u pitanju kolektivni ugovor srednje škola, to je osnovno. To se već duže vremena provlači, a i kolektivni ugovor policije. Ja ne znam koja je dobro, to predsjednični, to je jel, tema koja je već dugo, dugo aktualna. Pa mislim, ako postoji dobre volje, da bi to trebalo, da bi to trebalo reći. A vas ministre pitam, evo da ste li upoznati, da učenici u osnovnoj školi Ivana Mažuranića nije došao kao raspored ove godine, znači... E sad ja ne znam, jeste vi upoznati s tim ili niste upoznati. E, nakon dva dana, kaže, učenici dobivaju neki raspored, gdje u istom danu, u petom razredu, imaju dva strana jezika, dva strana jezika. Te istim rasporedom, znači, predviđeno da imaju 6 sati. Znači 6 sati, učenici petog razreda 6 sati. A predviđeno je zakon, odnosno pedagoškim normama iz 2009. godine, koje sam ja tada kao predsjednik vlade ostavio u nasljedstvo, da učenici od prvog do petog razreda osnovne škole ne mogu imati više od 25 radnih sati, odnosno nastavnih sati, ravnomjerno raspoređenje. Što u našoj školi ministrice nije. Što nije vjerno. Dalje, istim rasporedom učenici 6. i 7. razreda imaju 7. sat. Redovne nastave, to je također suprotnosti sa pedagoškim standardima, pa onda neki od tih razreda imaju 7. sat matematike. Vi ste profesorica matematike. Što mislite? Kako se učenik osjeća na 7. satu, tamo ne, to je od 1.10 pa do 2.30 sata. Nakon svega toga i ima matematiku, trebate vi raditi koncentracija, umor i tako dalje. Jer pedagoški ministar da dijete 5. razreda ima hrvatski, njemački i engleski jezik sve jedno državno. U istom danu. Sad ćete vi pitat mene, kako dakle meni te inflacije, pa onda ovdje opet imaju ove knjige, kaže, lovci na krtice, kaže, imaju nekakve krtice tamo, ja sad ovo objavljujem, pa je to meni neko to rekao, to još nije ni službeno. Evo, znači mogao bi ovaj članak čitati, ali neću, to neću čitati, ali predsjednik vlade se odmah se nasmijao, evo i je li pedagoški da tri razne osnovne škole u isto vrijeme imaju tjelesni odgoj. U isto vrijeme tjelesni odgoj, pa sam gledao neki dan, svi su negdje što su se rasporedili i tako dalje. Nisam mislio, ali evo nakon ovoga, samo ću kratko, bio sam tu kod predsjednika vlade sa jednom profesoricom koja je u stalnom radnom odnosu učinila svoje 12 godina, jeste li upoznati s njim? Malo pre predsjednik rekao prije skupštine da ravnatelj škole koja je inače na istaknutoj poziciji za državni parlament, pa ako prođe, mislim da ću nas ovdje snimati gore, ima nekako drugačije mišljenje. Znači, nema drugačije mišljenje, ovo je raspored... Sve je isto. Ovo je raspored jedne nastavnice koji radi sad ta profesorica koja je dužna, koja bi trebala da odzeliti mjesec, dva dana, ne znam točno. Evo, ovo ona radi, a sad ja ne znam, ova kolekcija da ću vam evo raspored, ne znam kako će ona zostiti cijelu plaću, to je ono stavljeno radno modusu, ona radi 14 sati, ovi ovdje od 14. Ostavit ćemo vam ove rasporede tako da imate, da se malo posjetite. To je jedna stvar, neće više miniti se vas. Ja želim da se mi iz ovoga mandata fino rastanemo kao dobri susjedi, dobri iz Posuša.